Kronika središnje Hrvatske izdvajamo. Noviteti u Kutini u zbrinjavanju otpada. Bolnica u Bjelovaru dobila vrijedan mamograf. Ministrica znanosti i obrazovanja posjetila Krapinsko-zagorsku županiju. Župan Zagrebačke županije posjetio štićenike doma u Laduću. Općina Velika Ludina nalazi se među 200 gradova i općina iz Hrvatske koji su dobili vaučere od 15.000 eura koji se mogu koristiti za instaliranje pristupnih točaka za Wi-Fi na javnim mjestima, kao što su gradske vijećnice, knjižnice, muzeji, parkovi, trgovi i druga mjesta od javnog interesa. Naime, Hrvatska iz Fonda Europske unije namijenjenog toj inicijativi povukla 3 milijuna i 360 tisuća eura u prvom krugu podjele pripadajućih vaučera. Za vaučere se kandidiralo 336 hrvatskih gradova i općina, od čega su po 15.000 eura poticaja Europske unije, što je maksimalna vrijednost vaučera, ostvarila njih 224, a među njima i općina Velika Ludina. Inače, ukupni budžet inicijative je 120 milijuna eura, a plan Europske komisije je da taj novac, odnosno vaučere, podijeli do 2020. Tako će do zaključenja inicijative biti priređena još 3 kruga dodjele vaučera. Novi studentski dom u Petrinji, za koji su rektor Sveučilišta u Zagrebu Damir Boras i sisačko-moslavički župan Ivo Žinić potpisali sporazum o izgradnji, bit će izgrađen na prostoru između osnovne škole Dragutina Tadijanovića i zgrade Učiteljskog fakulteta u Petrinji. Imat će 70 kreveta. Gdje će Sisačko-moslavačka županija po tom sporazumu izraditi kompletno projektnu dokumentaciju, a Sveučilište u Zagrebu, Učiteljski fakultet, bit će prijavitelji, aplikanti, dakle, ovog projekta na fondove Europske unije. Očekujemo da je ovaj projekt vrijednosti negdje oko 20 milijuna kuna. Osim što će imati smještajne kapacitete, doći će do proširenja i do kvalitetnije studentske menze u samom domu. Naravno, uredit će se i okoliš i prostor oko studentskog doma. Sveučilište u Zagrebu, ističe rektor Damir Boras, iznimno se brine da se njegovim sastavnicama u Sisku i Petrinji, odnosno Metalurškom fakultetu i Petrinskom odsjeku Učiteljskog fakulteta, omoguće ne samo kvalitetni uvjeti studiranja, već i smještaja. To je prva pretpostavka kvalitetnog obrazovanja. I zato sam posebno sretan da smo, upravo zahvaljujući gospodinu Županu, s kojim imamo, moram reći, izvanrednu suradnju, prvi takav konkretni sporazum sa jednom županijom uspjeli ostvariti kao Sveučilište u Zagrebu, koje ove godine slavi, kao što svi znate, 350 godina, i to će biti jedan zgodan korak da se tome slavlju i pridonese. I isto tako da mi kao sveučilište pokažemo da se brinemo upravo o onoj svojoj temeljnoj misiji, a to je vrhunsko obrazovanje. I upravo vrhunsko obrazovanje je nešto što mi imamo ovdje i u Sisku, a pogotovo i u Petrinji. Za Petrinski odsjek Učiteljskog fakulteta, na kojem je nedavno završena i energetska obnova, novi studentski dom od iznimnog je značaja. Mislim da je ovo projekt od velike važnosti ne samo za grad Petrinju, ne samo za Sisačko-moslavačku županiju, nego i za cijelu Hrvatsku. Jer iz cijele Hrvatske dolaze studenti na naš odsjek studirati. Potrebe su doista velike. Studenti su sada smješteni u privatnim smještajima i izgradnjom ovog studentskog centra unaprijedit ćemo kvalitetu studiranja. Potrebu izgradnje studentskog doma u Petrinji potkrepljuje i podatak kako trenutno na Učiteljskom fakultetu u odsjeku u Petrinji studira 322 redovnih studenata, od kojih čak 256 dolazi iz drugih krajeva Hrvatske. Građane Kutine od 1. siječnja 2019. godine čekaju veće cijene odvoza smeća. Glavni razlog tome je nova uredba o zbrinjavanju otpada, koja donosi puno novih pravila u toj djelatnosti. Mi se od 1.1. moramo prilagoditi novoj uredbi o gospodarenju otpadom u gradu Kutini. Mi ono što planiramo, nećemo imati prebrzi tempo. Znači, nećemo ići na to da budemo najbolji grad u Hrvatskoj, ali nećemo sigurno biti niti najlošiji grad u Hrvatskoj što se tiče razvrstavanja otpada. Nova pravila utjecala su na potrebu nabave brojne nove opreme, ali i na potrebu drugčije organizacije prikupljanja otpada. Jedan od noviteta su polupodzemni spremnici, koji su za prvu ruku ugrađeni na 4 lokacije na području Kutine.
Radi se o jednoj izuzetnoj dobroj tehnologiji za sakupljanje otpada. Dakle, to je finski proizvod polupodzemnih spremnika koji zapravo imaju puno više prednosti naspram ovim običnim kontejnerima iz razloga što zapravo i otpad gravitacijski pada, znači sami sabijaju otpad tako da stanu veće količine. Recimo, apropo ovih spremnika iza mene, dakle oni zamjenjuju 6100 litarskih kontejnera, dakle zauzimaju puno manje prostora i puno manje se troši zapravo na dodatnu opremu u vidu otpadomjera. Dakle, oni stanari koji su do sad odlagali u kante, njihove su kante čipirane i dalje nastavljaju odlagati, dakle, i miješani komunalni otpad u kante i biorazgradivi otpad u kante. Dakle, ovi polupodzemni spremnici su namijenjeni za one korisnike koji su do sad odlagali u kontejnere. Znači, oni korisnici koji odlažu u kante i dalje nastavljaju odlagati u kante, a oni koji su odlagali u kontejnere odlagat će, dakle, u ove polupodzemne spremnike koji se nalaze iza mene, tako da u ovom tjednu će na njihove kućne adrese doći RFID kartice, oni će to zaprimiti i moći će u potpunosti evo krenuti sa korištenjem otpadomjera i polupodzemnih spremnika. Cvrtila je apelirala na građane da novu opremu savjesno koriste, kako ne bi dolazilo do nepotrebnih problema. A probleme bi moglo izazvati i nepoznavanje prava i obaveza kojih se trebaju pridržavati korisnici usluga. Ono što smo mi kao davatelji usluge propisali da bi znači svi korisnici trebali kante izvaditi izvan spremišta. Zašto je to tako? Iz razloga što znači davatelj usluge ne može na dan odvoza znati ko želi da mu se odveze kanta. Znači korisnik nam mora dati signala. Jedini način za davanje tog signala je zapravo iznošenje kanti van spremišta. Oni koji ne žele o tome razmišljati zatražili su da se i njima omogući odlaganje smeća u polupodzemnim spremnicima. Tako će se i tijekom sljedeće godine oni ugraditi na još 5 lokacija na području Kutine. Treba reći i to da je gradonačelnik Babić potvrdio da će gradsko odlagalište i dalje primati smeće iz drugih gradova. Da, prihvaćat ćemo, ali daleko u manjim količinama. Prihvaćat ćemo ga onoliko koliko će se to pred nama staviti zadatak od Ministarstva zaštite okoliša, odnosno od Fonda zaštite okoliša i koliko će nam biti potrebno da zatvorimo financijsku konstrukciju poslovanja naše tvrtke Eko Moslavina. Dobra vijest je da će se nastojati izaći u susret samačkim domaćinstvima i težim socijalnim slučajevima, koji bi kroz neko vrijeme mogli imati nešto niže cijene odvoza smeća. Kako bi svi noviteti funkcionirali u što boljem redu, trebat će vremena. Svjesni su u Eko Moslavini. No nadaju se da će se građani brzo naviknuti na sve novitete koje ih od nove godine čekaju na području zbrinjavanja otpada. Tradicionalno uoči blagdana, kako bi im osobno još jednom zahvalila na iznimnom zalaganju u brojnim aktivnostima, sisačka je gradonačelnica na njoj najdražem prijemu, kako je istakla, ugostila sugrađane koji su se istakli tijekom prošle godine. Dio ih je poznat javnosti, dok dio samozatajno pridonosi razvoju svog Siska. Sastajemo se i sa kulturnim i sa civilnim društvom i sa nacionalnim manjinama, sa vjerskim manjinama i skupinama, zajednicama, ali ovo je nekako uvijek najbolja slika Siska, recimo to tako u 2018. I kad vam se u nekim godinama čini da možda i nije puno toga lijepog se dogodilo ovako kad vidim vas, onda ipak shvatim da je puno toga dobrog se dogodilo. Od tima osnovne škole Braća Bobetko, koji se plasirao na svjetsko natjecanje iz robotike, doktora Dejana Čanka, radiologa Sisačke bolnice, čijim je osobnim zalaganjem nabavljen novi digitalni mamograf, preko Branislava Grubića i njegova potražnog psa Borga, koji su članovi Hrvatske gorske službe spašavanja, i Tome Tominca, vozača Sisačkog autoprometa, koji je cijeli radni vijek proveo u tom poduzeću, a krajem godine odlazi u mirovinu, do uspješnih mladih sportaša i glazbenika, svi oni zadužili su Sisak. Poput Miroslava Arbutina Arbe, čijom je zaslugom sredinom ove godine, atelje Siscija postao prvi centar za stare fotografske procese u Hrvatskoj, koji su uvršteni u registar zaštićene nematerijalne baštine Hrvatske. Od iduće godine se kreće sa tim tečajima koji će na jedan način biti sadržaja pomješanog fotografija i likovna kultura, s tim da je znači već u ovoj godini krenuto sa dva tečaja koji su bili, jedan u Zagrebu u ateljeu DK, gdje se radio jedan projekt Bez granica, a tu su bili znači izbjeglice u kombinaciji sa zagrebačkim umjetnicima koji su radili staru tehniku cijanotipiju i na taj način se pokušali
izraziti i napraviti nekakvu integraciju između, znači, ovog domicilnog građana Zagreba, mladih umjetnika i tih izbjeglica koji su tamo. Zalaganjem predsjednice građanske inicijative Moj grad Sisak, udruzi je odobreno gotovo 2 milijuna kuna europskog novca za projekt aktivnog zapošljavanja žena. Tokom ove godine imali smo 7 razvojnih i socijalnih projekata koji su omogućile zapošljavanje dugotrajno nezaposlenih žena, osoba s invaliditetom i drugih tako ranjivih skupina na tržištu rada, a putem ostalih projekata djelovali smo na prevenciji vršnjačkog nasilja, na međugeneracijskoj solidarnosti i zaštiti osoba starije životne dobi. Kada vidimo ovako mješovitu ekipu i po godinama i po, da kažemo, za sada postignutom stupnju izobrazbe, možemo biti sigurni da smo svi skupa na dobrom putu. Svi ovi gosti i gradonačelnice dokaz su i kako za Sisak itekako ima perspektive. Vrijednost najvećeg projekta koji će se realizirati iduće godine u Velikoj Ludini iznosi nešto više od 5 milijuna kuna. Kad bi se i ovaj iznos uračunao u proračun za 2019. njegov iznos bio bi približno jednak ovogodišnjem, objašnjava čelni čovjek općine. Nivo financiranja sa europskim novcima projekata će biti otprilike isti, samo što se tih 5 milijuna kuna ne prikazuje u proračunu za 2019. godinu općine Velika Ludina, nego će se on realizirati kroz dječji vrtić, kroz ovoga našu ustanovu, ali s obzirom da je to ustanova općine Velika Ludina, možemo onda reći da praktički nekakav nivo novaca koji će se ovdje provući je otprilike isti. U idućoj godini građani Velike Ludine mogu očekivati velik broj novih investicija. Od ulaganja u groblje do izgradnje prilaznih cesta i zaustavnih traka prema reciklažnom dvorištu. U njihovom sufinanciranju udio bi, očekuje Pavlović, trebala imati i Sisačko-moslavačka županija ili Europska unija. Radit ćemo i na projektima, i to projektirat će se rasvjeta sa LED rasvjetom, znači to će se nešto projektirati, ali će se i nadamo se sljedeće godine izgraditi, znači planiramo izmjenu sve rasvjete u našoj općini, to je negdje između 800 i 900 lampi koje bi se mijenjale. Osim što rade na jednom starom projektu, rekonstrukciji Moslavačke ulice, u općini se trenutno bave izradom projektne dokumentacije za kvalitetu života stanovnika Velike Ludine, posebno važnog projekta. To je park, dakle novi trg u samom centru Velike Ludine, a on će koštati oko 200.000 kuna sam projekat, a iza toga ćemo isto tako ići prema fondovima Europske unije. Planiramo negdje otprilike između 2 i 3 milijuna kuna da bi bio jedan taj multifunkcijski park u centru Velike Ludine koji bi zaokružio kompletno ovu sliku u samom centru koja je već i sada prilično dobra. Pomoć županije u Velikoj Ludini očekuju realizaciji projekta proširenja sportske dvorane i susjednih sportskih terena. Budući da je osnivač osnovne škole županija, njena pomoć je neophodna. Zaista jedan ambiciozan poduhvat koji imamo intenzivne razgovore sa županom na koji ćemo to način izrealizirati. Tko će projektirati, da li mi ili županija, i kako bi to najbolje napravili da prođe kroz europske projekte i da dobijemo sufinanciranje. Znači, tim projektom bismo riješili problem koji imamo, a to je malo školsko dvorište, mali sportski tereni i mala sadašnja športska dvorana. Osim za potrebe škole, dvoranu bi koristile i druge sportske udruge s područja općine. Ako će sve ići prema planu, nakon izrade dokumentacije tijekom iduće godine, dogradnja dvorane mogla bi započeti 2020. Na odjel radiologije Opće bolnice Bjelovar stigao je novi mamograf s tomosintezom. RTG uređaj vrijedan 1,4 milijuna kuna. Riječ je o uređaju za rengenski pregled dojki i to medicinskom aparatu za najsuvremeniju dijagnostiku u otkrivanju raka dojke, maligne bolesti koja zauzima velik udio u vodećim uzrocima smrti kod žena. Ovo je jedna napredna tehnologija slojevnog snimanja dojki, znači nisu samo dvije projekcije kao na dosadašnjim mamografijama, nego nekoliko slojeva koji se onda rekonstruiraju i to se još zove i 3D mamografija. Mi smo ove godine napravili oko 1000 dijagnostičkih mamografija, znači kod žena koje su imale neke simptome i došle su na pregled.
i oko 3000 u sklopu probira raka dojki, gdje se pozivaju žene od znači 50. do 69. godine života. Prošle godine otkriven je 51 karcinom dojke, što je poprilično velik broj, poručila je voditeljica odjela radiologije. Aparati s ovakvom suvremenom tehnologijom instalirani su u vodećim kliničkim centrima početkom ove godine, a odmah nakon njih 3D uređaj za mamografiju stigao je i u Bjelovarsku opću bolnicu, što znači da bolnica ne zaostaje za svjetskim trendovima suvremene radiološke dijagnostike raka dojke. Mene veseli da je to najnova generacija i da će svi oni koji dolaze ovdje, prvenstveno žene, ali i dio muškaraca, imati mogućnost da dobiju pregled i dakle nalaze koje se uporedi sa bilo kime u Hrvatskoj, uključujući kliničke centre. To znači da dalje ulaganje zapravo omogućava i viši zdravstveni standard. Mi očekujemo da se ovo nastavi dalje, a što se tiče dakle baš ovog dijela, opća bolnica Bjelovar je jedna od kritika koja ima i magnetsku rezonancu, i novi CT, novi rengen, a sada i novi mamograf. Inače, tijekom 2018. godine bolnica je nabavila oko 50 medicinskih aparata vrijednih 4 milijuna kuna. Jedan anesteziološki aparat za ILA, jedan od najmodernih sada što postoje, mi smo ga instalirali na ginekologiji u mjestu jednog starog aparata, pa gdje su kolege su zadovoljne, prezadovoljne s time. Jednu elektrokirušku platformu za ginekologiju, jedna od najmodernijih momentalno u Hrvatskoj, ja mislim da koje smo treći ili četvrti u Hrvatskoj, to smo dobili. Mi smo nabavili uz donacijama koje su skupljali za oftalmologiju, tjedan oftalmologije, nadopunili smo sredstava i kupili smo zapravo ono što je još samo falilo u bjelovarskoj oftalmologiji, a to je JAG laser, jedan od najmodernijih, zadnja generacija lasera za operacije prednjeg segmenta oka. Opća bolnica Bjelovar u suradnji sa svojim osnivačem, Bjelovarsko-bilogorskom županijom, uz najveći projekt gradnje nove zgrade bolnice i energetske obnove postojećih zgrada, na ovaj način sustavno ulaže i u opremanje i suvremenu medicinsku aparaturu. Bjelovarsko-bilogorski župan Damir Bajs potpisao je ugovore s novih 20 stipendista. Time se s novim stipendistima broj studenata kojima županija pomaže da lakše financijski podnesu troškove studiranja penje na 91. Proračun za 2019. osigurano je 1 milijun kuna za tu namjenu. I kada govorimo o tome, da ću reći da stipendije županije iznose 1000 kuna kroz 10 mjeseci, kao tako je najveće su na području županije. Ono što je kriterije, prvenstveno izvrsnost, dakle jedna ocjene koje naši studenti imaju na svojim fakultetima, a druga je su potreba za radnom snagom, za dakle, povratkom u županiju, jer u konačnici jedini pravi uvjet nepovratka studenta stipendija jeste povratak u županiju i rad u županiji. Ukoliko u godine dana se ne može naći posao, mi ćemo pisati ukupan iznos stipendije. Mladima koji se školuju 1000 kuna tijekom 10 mjeseci mnogo će značiti. Pogotovo onima koji studiraju u drugim gradovima, van roditeljskog doma. Znači mi puno jer imamo jako puno izdataka, znači samo stanovanje u Zagrebu, pošto ne živim iz Zagreba, znači živim u stanu ovoga i jako je skupo, tako da mi jako dobro dođe. Novci su potrebni nama studentima pogotovo, tako da uvijek je bitno. A više kao džeparac, ali uvijek se više ode na dom, na menzu i takve stvari, ali uvijek se nađe za izlaske i takve stvari. A koliko je teško uzdržavati dijete koje studira, najbolje znaju njihovi roditelji. U današnje vrijeme poprilično, jer su i troškovi redovni jedne obitelji poprilično veliki, još pogotovo ako je tu dvoje djece, dobro ima mlađeg brata koji još nije za sada student, ali evo na godinu će i on, tako da puno nam znači ovo, naravno pomoć za troškove života mimo mjesta prebivališta. Bjelovarsko-bilogorska županija svoje studente u vidu stipendije pomaže još od 1996. godine, izuzev razdoblja od 2009. do 2012. godine. Bjelovarsko-bilogorska županija od 2013. godine ponovno uvela stipendiranje naših studenta. Mislim da je to mjera koju svi moramo imati, kako država, tako županija, gradovi i općine. Stipendiranje studenata je samo jedna od mjera putem koje županija ulaže u obrazovanje. Naime, Bjelovarsko-bilogorska županija je u najvećoj energetskoj obnovi škola europskim projektima vrijednim 130 milijuna kuna, a nakon obnove ulaže i u opremanje škola. Također tu su i drugi brojni projekti poput centara izvrsnosti iz matematike, engleskog jezika, kemije i informatike, asistenti u nastavi, shema školskog voća,
prehrana učenika u riziku od siromaštva i mnogi drugi. U Bjelovarskoj gradskoj vijećnici predstavljeno je 6 projekata energetskih obnova odgojno-obrazovnih ustanova na području grada. Gradu Bjelovaru je izrazito važno jer je ravnomjerno razvijati dakle, sva područja grada, svih 38 mjesnih odbora, ne samo centar grada, već i njegova ruralna područja. I ono što veseli da upravo će se ovim natječajem obnoviti ta ruralna područja, dakle kao što je Ciglana, Veliko Korenovo, Nove Plavnice, Ždralovi, Radničko naselje i Gudovac. Dakle, radi se o pet osnovnih škola, odnosno o jednom vrtiću u Radničkom naselju. Ukupna vrijednost projekata je 8 milijuna i 400 tisuća kuna, od čega je iz Fonda za regionalni razvoj odobreno malo više od 4,5 milijuna. Učenici koji pohađaju te škole sjedit će u toplome, dakle u pristojnom prostoru, obnovit će se fasada, stolarija, krovišta, dakle sve ono što je potrebno da bi jedna takva odgojno-obrazovna ustanova imala. Učenici čekaju na to po nekoliko desetaka godina, dakle prošlo je nekoliko generacija kroz te škole, odnosno vrtić, tako da ovo je jedan dobar projekt i veselim se njemu. A obnovi se sigurno vesele i učenici i nastavnici. U objektu područja škole Ciglena imamo 75 učenika i to je područja škola koja je od početka stoljeća prošloga, isto tako i područja škola Nove Plavnice koja ima 50 učenika. Objekti uistinu zahtijevaju energetsku obnovu s obzirom da one male preinake koje su bile i obnavljanja tijekom proteklih godina gotovo da nisu pokazale rezultate što se tiče same uštede energenata, pa prema tome idu sada u obnovu i mislim da će to biti, to je najveća obnova i to će biti nešto što će stvarno izlučiti dobre rezultate. Prema riječima zamjenika gradonačelnika, početak radova se, ako će sve ići po planu, može očekivati već početkom 2019. A Bjelovar se između ostalog može pohvaliti i značajnim iznosima koji su povučeni iz EU fondova. Značajno više nego u 2017. Radi se o iznosu od 40 milijuna kuna koji se penje na 50 milijuna kuna, naravno sa ostatkom novaca iz gradskog proračuna. Dokaz je to kako se može i kako se treba raditi, poručio je Brajdić. U Stubičkim Toplicama je održan božićni sajam koji se održava na ovom mjestu od 2015. godine. Uz razne božićne ukrase u ponudi su bili proizvodi stubičkih OPG-ova. Tu su s nama naši domaći OPG-ovi, naše udruge, naš vrtić, naša škola sa prekrasnim radovima na temu Božića. Imamo i ove prekrasne jaslice koje su lani nastradale u požaru na inicijativu radnog tijela za ekologiju i kulturu. Moram posebno napomenuti gospođu Zrinku Košić-Bosnar. Pokrenuta je opet akcija i napravili smo nove jaslice. Uz ostale udruge na Božićnom sajmu su svoje radove izložili učenici iz učeničke zadruge Bobi koja djeluje pri osnovnoj školi Vladimira Bosnara. I već se tradicionalno učenička zadruga uključuje u Božićni sajam na trgu u Stubakima. Evo, trudimo se ekološkim proizvodima uljepšati ovaj sajam. Imamo nekoliko sekcija, od likovnih do eko-etno, ko što možete vidjeti na našim vrećicama. Sve su oslikane bojama za platno. Trudimo se raznim prirodnim motivima i raznim prirodnim stvarima. Eto, napraviti neke ukrase kojima će moći mještani uljepšati svoje domove. I najmanji stanovnici Stubičkih Toplica su pokazali da i oni znaju puno toga napraviti. Pa evo, mi izrađujemo sa djecom znači različite ukrase božićne od prirodnina. Koristimo u radu i likovne tehnike, znači od nekakvih tempera pa do šivanja. Krapinsko-zagorska županija obiluje događanjima koje obilježavaju adventsko vrijeme. Moram zaista sa zadovoljstvom utvrditi da svaka naša općina, svaki naš grad ima neka događanja koja su u ovom adventskom vremenu prije svega izraz zajedništva i izraz humanosti, jer na tim našim božićnim, odnosno adventskim događanjima u županiji udruge i različiti akteri iz općine i gradova prezentiraju što sve rade, što su sve radili u protekloj godini. Na svim tim manifestacijama se prikupljaju sredstva za dobrotvorne svrhe. Sajmovi poput ovoga predstavljaju dodatnu ponudu za turiste, što pridonosi turističkoj ponudi Zagorja Bajke na dlanu i u zimskom razdoblju.
Proračun grada Zaboka je jednoglasno usvojen na posljednjoj ovogodišnjoj sjednici gradskog vijeća u visini od nešto više od 53 milijuna kuna. Proračun koji je realno planiran u odnosu na prihode kao i na ona izvršenja, odnosno ona sredstva koja su sigurno i dobivene ili koje su već u fazi realizacije. Kad je riječ o drugim lokalnim samoupravama, nažalost, vjerojatno imaju premalo iskustva, oni su u svoje proračune ugradili i ono što su kandidirali, a što zapravo još nije definitivno da je dobiveno, odnosno to je otprilike golub na grani. Stavke koje su potrebne za kandidiranje projekata iz fondova Europske unije su osigurane, a kad se projekt ostvari, tada će se rebalansom unijeti u proračun. Nismo išli na pune iznose, jer da smo išli u ovom trenutku, proračun bi iznosio negdje oko 103 milijuna, a to nažalost izaziva psihološke negativne posljedice kod svih korisnika jer oni gledaju ukupnu cifru i uvijek postavljaju onda pitanje a zašto mi ne možemo dobiti više novaca kad novaca ima. Nažalost, tih novaca još nema. Sljedeća godina donosi velike promjene u život građana Zaboka jer će Zabok biti veliko gradilište. Počela je rekonstrukcija željezničke pruge do Zaprešića i tijekom godine će se promet na njoj potpuno zatvoriti. Drugi projekat koji kreće iduće godine je modernizacija i rekonstrukcija popularnog prilaza doktora Franje Tuđmana, odnosno industrijske ceste, kao dijela dionice D1, državne ceste D1. A samo je ta dionica izuzetno opterećena, problematična jer nije građena kao državna cesta, nego je građena baš kao industrijska cesta za zabočko gospodarstvo. Još jedan veliki projekt je izgradnja pročišćivača kroz aglomeraciju Zabok. Najvažniji, najveći projekat to je sustav odvodnje za čitavu ovu našu regiju koji se popularno i u projektu zove aglomeracija Zabok sa izgradnjom pročišćivača otpadnih voda koji će za 2/3 Zagorja zapravo značiti čišće rijeke, bolje uvjete stanovanja, viši stambeni standard. Planirano je i niz manjih komunalnih i infrastrukturnih projekata kao što je rekonstrukcija grijanja u dječjem vrtiću Zipkica. U tijeku je izgradnja spojne ceste Jadek i Gredenci kao i projekti na uređenju društvenog doma Prosenik Gubaševski i dječjeg igrališta u Špičkovini. Što se tiče novih projekata koji su planirani za 2019. godinu, istaknuo bi uređenje znači Zagrebačke ulice, ulice u naselju Borovčaki, u planu je uređenje raskršća od osnovne škole, odnosno vatrogasnog doma i doma zdravlja. Također je u tijeku i niz projekata koji su u fazi izrade projektne dokumentacije kao što je hodačka staza te urbani vrt. Svoju posjetu Krapinsko-zagorskoj županiji ministrica Divjak počela je u Krapini u uredu župana gdje se razgovaralo o nizu tema vezanih uz školstvo. Posebno mi je drago vidjeti primjer županije koja je ujedno i osnivač većine škola na svojem području koji stvarno prepoznaje i stavlja obrazovanje u prvi plan i tu se vidi i pravi smisao toga da osnivači budu županije i gradovi jer oni najbolje vide i najbolje osjećaju što treba i ovdje, baš u ovoj evo školi koju je županija napravila, možemo vidjeti tu brigu i šta se događa kad je obrazovanje prioritet. Vrlo važna tema u Krapinsko-zagorskoj županiji je i veleučilište Hrvatsko zagorje Krapina koje je moralo prvo udovoljiti uvjetima kvalitetne nastave. Također je pripremljen i laborat koji je sada u ministarstvu, analizira se i daćemo odgovor ako još treba nešto u tom smislu napraviti, jer nije ideja imati bilo kakvo veleučilište, nego imati stvarno kvalitetno veleučilište, jer to ovi ljudi na ovom području zaslužuju. Znači kvalitetnu instituciju visokog obrazovanja s atraktivnim programima koji će osiguravati, naravno, studentima sve kompetencije za zapošljavanje. U Krapinsko-zagorskoj županiji je u tijeku niz investicija u obrazovanje kroz gradnju sportskih dvorana, ali i energetsku obnovu škola. Onda je to sigurno jedan dobar znak i jedna potvrda da mi jesmo stvarno županija prijatelja djece. Ali smo isto tako htjeli ministricu upoznati sa onim takozvanim soft projektima, da što radimo sa nadarenom djecom, što radimo sa djecom sa posebnim potrebama, što radimo kroz razne edukacije da bi one najbolje
doveli do još jedne više razine. Iako će veleučilište Hrvatsko zagorje Krapina prijeći na financiranje iz državnog proračuna, županija ni grad Krapina neće smanjiti dotacije toj ustanovi. Želimo dignuti izvrsnost, želimo znanstvene radove, želimo međunarodnu suradnju. Razgovarali smo o značajnom centru kompetencije izvrsnosti u ugostiteljstvu i turizmu koji ćemo graditi u Zaboku. Razgovaralo se i o znanstveno-edukacijskom centru koji će biti smješten u dvorcu Golubovec u Donjoj Stubici. Hrvatska je uz Rumunjsku jedina zemlja u Europi koja nema takav centar koji će u Krapinsko-zagorskoj županiji, ali i čitavoj Hrvatskoj obrazovanje dići na višu razinu. Dvorac Laduš dom je 40-ak djece koji su bez roditelja ili bez odgovarajuće roditeljske skrbi, te djeci čiji je razvoj bio ugrožen u vlastitim obiteljima. Zahvaljujući u velikoj mjeri donatorima i sponzorima, uvjeti života djece u domu su poboljšani, a životni standard je pristojan. Tako je i župan Zagrebačke županije u ovo blagdansko vrijeme obišao djecu u Laduču. Nekako u životu ima i tužnih priča da neki ili neka djeca nisu baš bila u mogućnosti da odrastaju u svom roditeljskom domu. I zato onda, evo, su u ovom domu i zato zahvala svim djelatnicima i svim onima koji skrbe za njih. No, nije moguće vjerojatno nadomjestiti roditeljski dom, ali ja mislim da se, evo, svi zaposlenici trude maksimalno da bi se to moglo ostvariti. I zato posebna onda i zahvala svim zaposlenicima, kako ovdje u Laduču, tako i u Nazorovoj ulici. Kožić je uručio prigodne darove 39 djece. Jedan po jedan primili su poklone s velikim uspjehom na licu. Vidjeli ste uspjehe na licu i da to je ono o čemu ili što svjedoči o radosti koje djeca onda imaju i koje na neki način prepoznaju. Mali poklon, mali dar, ali dar od srca. Ovom prigodom župan Kožić uručio je ravnateljici doma i ček u vrijednosti od 50.000 kuna za nabavku novog vozila. Radi se o nabavi osobnog vozila za potrebe našeg stručnog tima kako bi usluge koje podružnica u Laduču, a to su prije svega usluge savjetovanja i pomaganja obiteljima u potrebi, kako bi zapravo tim obiteljima te usluge bile dostupnije. Tako da ova donacija nam je zaista jako, jako vrijedna, pogotovo se preporučamo i za dalju suradnju, obzirom da Dječji dom Zagreba, a posebno podružnica u Laduču, prije svega skrbi o djeci s područja Zagrebačke županije i grada Zagreba. Zahvaljujući ovoj donaciji Zagrebačke županije, uz već sakupljeni novac drugih donatora, osigurana je kupnja prijeko potrebnog novog vozila. Obzirom na veliki broj djece o kojima dom skrbi, a njihove potrebe su raznovrsne, pomoć je uvijek dobrodošla. Pomoć na kojem će vam ova djeca biti beskrajno zahvalna. Sada bih se htjela zahvaliti u ime sve djece koje borave ovdje i koje dolaze na poludnevni boravak i zaželjeti vam sretne blagdane. Ekonomskom fakultetu dobitnica je stipendije općine Križ. Zadovoljstvo dobivenim ugovorom, kao i ostali stipendisti, nije sakrivala. Iznimno sam sretna što je ove godine općina Križ prepoznala trud i uspjeh nas studenata ili ostalih đaka iz srednjih škola. Svakako će nam ova sredstva uvelike rasteretiti kućne budžete i izrazito mi se sviđa činjenica da će nam sredstva već biti uplaćena sutra, što znači da ćemo imati i dodatnih izvora da ih potrošimo u nadolazećim blagdanima. Općina Križ prepoznala je trud i zalaganje svojih učenika i studenata, stoga ih je načelnik i ove godine odlučio nagraditi. Ove godine imamo sreće iz razloga što su neki prošli na državnim stipendijama, što znači da se pomaknula ta crta. 160.000, kao što sam rekao, u proračunu svake godine predviđeno. Ove godine imamo tu sreću da im možemo čak i dvije rate unaprijed isplatiti kako bi evo dočekali na primjeren način ove predblagdansko vrijeme. I u svakom slučaju činit ćemo to dalje, čak razmatramo opcije da se broj stipendija poveća na više. Naravno, uvijek je zahtjev više od onoliko koliko ih možemo odobriti i realizirati, ali jedan vid pomoć i zahvala njima što na neki način daju svoj doprinos i rezultate zbog čega onda ova stipendija ima pravi smisao. Svi stipendisti su svojim radom i uspješnim rezultatima opravdali dobivenu nagradu. Iznimno mi znači
i svakako ću taj novac uložiti ili u štednju, a naravno i potrošit ću jedan dio kao što sam već i rekla. Uz stipendije, općina sufinancira i prijevoz. 75% mjesečne karte, što u odnosu na okruženje mislimo da smo na broju jedan, odnosno sigurno u vrhu, i to je sve jedan vid na neki, pomoć, na neki način pomoć, dakle i rasterećenju kućnog budžeta njihovih roditelja. Primjer je ovo da se proračunski novac može raspodijeliti i barem malo financijski rasteretiti obitelji, školaraca i studenata. Kako bi što bolje objasnili građanima što su to europski fondovi i kako ih koristiti, djelatnici Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije organiziraju radionice na kojima učestvuju i korisnici koji su već koristili ta sredstva i mogu prenijeti svoja iskustva. Mi smo se prijavili 2015. godine, sredstva, odnosno ugovor smo potpisali 2017. godine i u toku kroz narednih 12 mjeseci smo realizirali uspješno projekat. Znači, želim napomenuti da smo projekat vodili samostalno od prijave sve do završne revizije, nismo uzimali vanjske suradnike. Radilo se o nabavci IKT opreme, znači radilo se o hardveru, opremi za telekomunikacijske usluge i popratnom softverskim rješenjima. Europski fondovi se mogu koristiti u raznim područjima i građanstvo treba uputiti gdje i kako se mogu ta sredstva povlačiti. Namjera ministarstva da jednostavno europske fondove koje koristimo po prvi put u ovako velikoj omotnici, kao što je dakle od 2014. do 2020. da ih jednostavno približimo ljudima, da shvate da to nije ništa strašno komplicirano, da to nije ništa nedostižno, da su to dakle novci koji se dakle doista mogu dobiti, neovisno da se radi o našem malom obrtniku, poljoprivredniku, poduzetniku ili je riječ o gradovima, općinama, županijama koje također mogu koristiti europske fondove. U javnosti je stvoren osjećaj da se fondovi Europske unije premalo koriste, iako je situacija potpuno drugačija. 1. siječnja 2017. kad je zapravo ova vlada krenula u ovaj mandat onako ozbiljno, bilo na 9% ugovorenosti od ukupne alokacije od 10,7 milijardi eura, znači bili smo negdje manje od milijardu eura ugovorenosti. Dakle, 1.1.2018. smo bili na 35%, a danas smo na gotovo 60% ugovorenosti. Znači, to je 6,4 milijarde eura, gotovo taj iznos. Prema tome, vrlo velik iskorak, vrlo značajan napredak je postignut ove dvije godine. U Zaprešiću se provodi nekoliko projekata koji se financiraju iz fondova Europske unije. Valja jasno reći da je jedan mega projekat, a to je obnova Hrvatske željeznice od Zapreša do Zaboka, vrijedna preko 600 milijuna. Iz EU fondova je 200 milijuna područje grada Zaprešića, a koja je ugovorila država i vlada, ali vrijedi spomenuti. Ono što je ugovor svih ugovora, gradsko komunalno poduzeće Vodovod i odvodnja raspisuje natječaj za izgradnju kanalizacijske mreže. Taj projekat ima vrijednost 450 milijuna kuna, provodit će se na području Zaprešićkog kraja. Također je važno spomenuti projekt obnove novih dvora koji ima vrijednost od 150 milijuna kuna.